Oskar Vojčića i Juda. Istine radi i povijesti radi, nemaju napisanu Bošnjaci strategiju kao što imaju Srbi. Ali evo, iz njihovih političkih djelovanja i Bošnjačkog instituta, što se može iščitati? Da je to ipak na djelu. A vi ste ovdje najbolji suci onoga što ću ja sada reći. Ne što ću ja reći, nego što ne čine. Ciljevi bošnjačkih političkih elita. Prvo je pretvaranje Hrvata Bosne i Hercegovine u nacionalizam. Drugo, osigurati Bošnjacima status apsolutne žrtve. Plus jedine žrtve, mi i mi isto. Nadalje, preuzeti javne medije. Pa vi znate da nema nijednog medija na hrvatskom mjestu, ako ne gledate, ovo još što se zove Hrvatska televizija, ne da se zove, nema. Evo ga, sve to lijepo stoji. Jačati suradnju s Turskom i koristiti njezine resurse moći u svijetu. Preko ona dva otočića, što je ako će Turska izići na Jadran? Morate postati svjesni toga. Ko što Rusija hoće preko Srbije, Republike Srpske i Crne Gore izići na Jadran. Memorandum sam jedan spomenuo ga, admiral Davor Donazak Hošo je definirao da Velika Srbija koja je zacrtana tim memorandumom na granicama Virovitica, Karlovac i Karlobar treba biti ostvarena ognjem i mačem, krvlju i otimanjem zemlje. I to je započelo 1991. godine, hvala Bogu, nije uspjelo, no nije stalo. I nakon završetka rata, te odredbe memoranduma samo jedan se provode. I to ovdje u Bosni i Hercegovini. Pa dragi časnici, generali, hrvatski, istinski branitelji, što smo mi to sebi dozvolili? Da prepustimo svoju sudbinu, sudbinu vlastite djece, oni koji nisu sposobni tri ovce voditi u životu. To je bio težak put, zbog toga danas vjerovatno imam šećer, ali mislim da je bio častan put i evo ja uvijek svoje greške priznajem. Nisam razumio da tim istim putem je krenuo Živko Budimir, naš general, i ja mu se javno ispričavam što sam ga kritizirao, a sad mu dajem javnu podršku. Hvala lijepo.